JANAF-ovi razvojni projekti mogu se naime karakterizirati izuzetno dinamični kad je u pitanju sadržaj i intenzivni kad je u pitanju vrijeme u kojem te planove namjeravamo realizirati, odnosno provesti. Ukupni investicijski ciklusi od 2011. do 2015. godine kreću se oko 6 milijardi kuna. Oni prvenstveno obuhvaćaju investicije u povećanje skladišnog prostora za skladištenje sirove nafte, za skladištenje derivata, ali i novi projekt koji po karakteru i po sadržaju je zasigurno mega projekt, a to je projekt jugoistočnoeuropskog produktovoda. Novi dio u razvojnom ciklusu investicija koje JANAF namjerava provesti, a koji je po svom karakteru vrlo širok, vrlo zahtjevan, dinamičan i predstavlja u stvari regionalni iskorak JANAF-a kojim će se pokušati 5 susjednih zemalja uz Hrvatsku umrežiti u sustav produktovoda kojim bi se naprosto na najjeftiniji, najsigurniji, najekološkiji način transportirali derivati iz rafinerija prema uvozno-izvoznim pravcima, odnosno do krajnjih potrošača. Taj projekt je naprosto rezultat činjenica da Hrvatska kao europska zemlja se mora u tom smislu prilagoditi i zahtjevima tržišta, ali i mogućnostima koje pruža JANAF-ov postojeći sustav naftovoda, jer upravo na istom koridoru gdje se nalazi i naftovodni sustav mi bimo gradili i produktovodni sustav za distribuciju i transport samih derivata, svih naravno vrsta i benzinskih i dizelskih. Uz to JANAF-ov naftovodni sustav je upravo završen je ukupna reverzibilnost cijelog sustava, što znači da mi danas možemo transportirati u svim pravcima sirovu naftu prema svim našim korisnicima, odnosno potrošačima. I na taj način JANAF planira zadržati svoju stratešku ulogu, dominantnu poziciju, ali sa jednim vrlo jasnim naglaskom na regionalni iskorak. Naravno, u tom regionalnom iskoraku treba će naći partnere, kojima će graditi ove svoje projekte, ne isključivo iz karaktera samog investiranja, nego i iz potrebe da se osnaži i da na međunarodnom tržištu zauzme ono mjesto koje zasigurno u ovom koncepcijskom modelu ne bi mogao zauzeti sam. Energetska budućnost će biti onoliko izvjesna koliko danas prepoznamo izazove koji nas okružuju i probleme sa kojima ćemo se suočavati. Činjenica je da je diversifikacija dobavnih pravaca, kad je u pitanju nafta, kad je u pitanju plin, ne samo obaveza koju propisuje Europska unija, nego i potreba svakog tržišta. Upravo zato JANAF-ov transportni sustav je nezaobilazni dio ukupnog europskog sustava transporta sirove nafte, a mi se nadamo da ćemo realizacijom produktovoda i produkte staviti u istu funkciju. Naravno, ekonomska neovisnost počiva na alatima i na sustavima s kojim raspolažete. Upravo zato ukupna kompatibilnost našeg sustava, JANAF-ova sustava sa susjedima i sa europskim energetskim sustavima koji djeluju u Europi je najveća kvaliteta i prednost koju JANAF u ovom momentu može ponuditi kao alat da bi izazovi bili smanjeni, a da bi sve one opasnosti koje se mogu u tijeku svakog normalnog gospodarskog funkcioniranja dogoditi, biti prepoznati, da se mogu lako otkloniti i da se upravo diversifikacijom dobavnih pravaca može i u kriznim vremenima pravomoćno i kvalitetno reagirati, a s obzirom na činjenicu da naš ukupni sustav, kad su u pitanju spremnični kapaciteti, kanimo podići od sadašnjih 900 tisuća na 2 milijuna i 100 tisuća metara kubičnih spremničnih prostora, govori o jednoj vrlo ozbiljnoj koncepciji koja može zadovoljiti rastuće potrebe ne samo Hrvatske, nego cijele regije ukupno. Ova konferencija je zasigurno najbolja prilika da se prezentira jedan međunarodni projekt poput jugoistočnoeuropskog produktovoda, projekta koji će povezivati Hrvatsku, Sloveniju, Mađarsku, Srbiju, Bosnu i Hercegovinu.
zemlje koje će sa upravo ovakvom koncepcijom razvoja samog produktovodnog sustava sve dobiti, a cjelokupno tržište će dobiti ono što je danas najvažnije, jedinstveni sustav funkcioniranja, konkurentnost u smislu jačanja svih elemenata samog posla, a naravno da će sami produktovod omogućiti najekonomičniji, najbrži i najekološkiji sustav transporta samih derivata. Naravno da je JANAF u ovom momentu, kao i svaka kompanija, vodi se načelom interesa i stvaranje novih vrijednosti. Upravo zbog toga koncept povezivanja kompanija iz susjednih zemalja koje na neki način imaju regionalno obilježje kad je u pitanju ovaj projekat je najbolji način kako se u budućnosti nositi sa izazovima i na koji način otvaranje i stvaranje dobrih preduvjeta za budućnost se može realizirati i u okviru ovakvih projekata koje nudi sam projekt jugoistočno-europskog produktovoda. Mi imamo potencijala, mi imamo strateške pozicije, mi imamo znanja, mi smo stvorili viziju. Viziju gledano sa današnjim očima možemo realizirati ukoliko budemo imali ozbiljnu strategiju provođenja svih naših energetskih odluka i ukoliko na vrijeme prepoznamo da naš dio sustava će biti onoliko uspješan koliko budemo komplementarni sa ukupnim europskim energetskim sustavom. Znači mi jesmo samostalni u onoj mjeri u kojoj na najbolji način možemo provoditi ukupne energetske odluke koje se trebaju na ovim prostorima, a posebno u Europskoj uniji kao zajednici kojoj ćemo vrlo, vrlo brzo pripadati i na taj način mislim da JANAF može dati svoj izuzetan doprinos stabilnosti, sigurnosti ukupne opskrbe kad su u pitanju nafta i naftni derivati u Europskoj uniji.